Kad govorimo sa aspekta naše bolnice, onda mi imamo zaposleno 814 medicinskih sestara na današnji datum. Od toga imamo 15 magistara sestrinstva, imamo 436 srednjih medicinskih sestara i ostalo nam otpada na prvostupnice sestrinstva. Što kad ovako čujete brojke, čini vam se puno. No međutim, koje mi probleme imamo u sustavu. Taj problem nije samo razina Opće bolnice Varaždin, nije razina Županije Varaždinske, nego je razina Hrvatske i globalno, dakle Europe i svijeta. Onaj problem koji se trenutno mi susrećemo, to je nedostatak u smislu imate kolegice koje su mlade, dakle planiraju obitelji, na porodiljskom dopustu su i patološkim trudnoćama. I vi kad raspisujete natječaj za određeno, to mladim ljudima nije interesantno iz razloga toga jer mladi ljudi traže stabilnost i posao na neodređeno. Dakle, natječaj za određeno uopće ne možemo popuniti, a kad raspisujemo natječaj na neodređeno, evo mogu vam reći podatak od prije mjesec dana, raspisali smo natječaj za 18 medicinskih sestara, javilo nam se 2 medicinske sestre. Tako da na tržištu trenutno nema medicinskih sestara i onaj problem koji imamo mi, a imaju i sve bolnice u Republici Hrvatskoj, to je upravo nemogućnost popunjavanja tih natječaja.